Povijest crkve možemo podijeliti na pet era ili na pet perioda. Možemo je podijeliti na predpotopni, možemo je podijeliti na patrijarhe, možemo je podijeliti na Izrael, koji opet možemo podijeliti na dvije dodatne podgrupe, to su suci i kraljevi, i možemo je podijeliti na kršćansku eru ili kršćanski period. Dobar dan i Božji blagoslov vam želim. Dobrodošli na YouTube kanal Zaboravljena istina. Vraćamo se na našem serijalu Božja crkva. I danas ćemo imati temu povijest crkve. Kroz sve eone zemljine povijesti od početka, od Adama, pa sve do kraja. Nadam se da ćete uživati i prije nego što krenemo naš običaj koji biva, a to je da zatražimo Boga za vodstvo. Dragi nebeski Oče, imamo još jednu epizodu Zaboravljene istine i mi te molimo, dobri Oče, da pošalješ svog Duha Svetoga kako bi osvijetlio naš um i kako bi mogli spoznati istinu koju si ti namijenio za nas. Pomozi mi, dobri Oče, da to iznesem u što jasnijem i što boljem smislu kako bi što šira publika mogla shvatiti i razumjeti tvoju riječ, dobri Oče. Isto tako vodi moje gledatelje i slušatelje, blagoslovi ih, da im se otvori njihov um, da im se otvore duhovne uši kako bi čuli i vidjeli istinu. A tebi, dobri Oče, neka je uvijek sva hvala i slava u vijeke vijekova. Amen. Pa eto, krenimo mi lagano na našu temu. Pričat ćemo danas o zemljinoj povijesti, kao što sam rekao, i ako povijest neka zna zvučati dosadno, ja vas uvjeravam da danas će biti vrlo zanimljivo. Mi ćemo se u ovom prvom videu baviti ove četiri ere, znači suci, kraljevi, patrijarsi i predpotopni svijet. Pa krenimo odmah od početka. Kada je Bog stvorio cijelu kompletnu zemlju, stvorio je kao vrhunac svog stvaranja čovjeka. Znači sve što je do sad stvorio u tom trenutku je bilo stvoreno radi čovjeka. I onda sedmi dan, koji je isto tako stvorio nakon što je stvorio čovjeka, je stvorio da bi čovjek mogao odmoriti i gledati i diviti se Božjem stvaranju. A isto tako da da priliku čovjeku da provede svoje vrijeme sa Bogom. To i mi kršćani danas smo pozvani, da imamo vrijeme svoje sa Bogom i da radimo naš osoban odnos sa njim. Bog nas poziva da imamo osoban odnos sa njim, da dođemo k njemu i da odvojimo to vrijeme. On je rekao, 6 dana ćeš raditi, a 7. dan ćeš odmarati. 7. dan u subotu dođi k meni, jer taj dan je posvećen, izdvojen posebno. Znači, sve dane je Bog stvorio. Sve, ali 7. dan subotu je posvetio i odredio kao dan kada se mi sastajemo sa Bogom. Isključivo. Bog želi da to radimo njemu na spomen stvaranju. Već prva crkva, počevši od Adama, Eve plus njihovi sinovi Kain i Abel, su radili određene stvari kako bi ispoštovali Božju volju. Možemo otvoriti naše Biblije i to na knjigu Postanka, 4. glava, i čitat ćemo od 3. do 7. stiha. I dogodi se poslije nekog vremena da Kain prinese Gospodu prinos od roda zemaljskog, tako i Abel prinese i on od prvina, stada svojeg i njihove pretiline. I Gospod se obazre na Abela i na njegov prinos, a na Kaina se i na njegov prinos ne obazre. Stoga se Kain veoma ražesti i lice mu se namrgodi. I reče Gospod Kainu, zašto se žestiš i zašto ti je lice namrgođeno? Ako pravo radiš, neće li biti prihvaćen? Ako li ne radiš pravo, grijeh čuči na vratima i njegova je žudnja na te usmjerena, ali ti ga moraš nadvladati. Biblija nam ne daje točno zašto je Bog obratio svoju pozornost na Abelovu žrtvu, a na Kainovu nije. Barem ne u prvim recima Biblije. No kasnije Bog i tekako objašnjava zašto je to tako. Htio bih vas podsjetiti da sam vas već u prethodnim videima rekao jednu stvar, a to je da je istina progresivna.
Znači, istina se postepeno otkrivala. To jest, Mojsije kada je pisao Petoknjižje, on nije pisao sve detalje iz prošlosti. On je pisao samo glavne događaje. I ovaj je jedan od događaja koji je po Mojsiju glavni, to jest Boži duh ga je vodio. I vidjet ćemo zašto. Moram napomenuti da otprilike oko 1600 godina zemljine povijesti, od Adama pa nadalje, je zgusno stisnuto i to u prvoj biblijskoj knjizi Postanak. Znači, zamislite, u tih nekoliko poglavlja je stisnuto 1600 godina. Tako da Mojsije nije pisao kompletne detalje oko toga. No, kažem, vidjet ćemo zašto je ta prvina bila toliko bitna, ali malo kasnije. I to životinska prvina. Ono što možemo zapaziti da Adam i Eva kada su sagriješili, oni su odlučili sakriti se. Znači, otišli su od Boga. To je definicija grijeha. Bezakonje ili grijeh je zapravo odvajanje od Boga. Oni su se odmah sakrili i pokušali su splesti sa svojim rukama smokvin list koji je trebao pokrivati njihove dijelove tijela. Bog kada ih je našao, piše da je dao životinsko krzno. To sam isto pričao u prethodnim videima, ali bih htio opet napomenuti da se usadi u naš um. Da znamo da je bitno da je bila životinja i da je bilo bitno da se krv prolije. Tako Kain nije poslušao Gospoda, nije prinesao ono što je Gospod im vjerojatno rekao i Bog se naljutio. To jest, nije se naljutio, nego nije uopće obraćao pozornost na Kainovu prinesenu žrtvu, dok je pogledao na Abela i to mu je bilo ugodno. Kaina je to je vrlo razljutilo. Jeste li znali činjenicu da je Abel prva žrtva nasilja ili prvi vjerski progonjenik? On je mučenik kojeg je ubio vlastiti brat, Kain. Tako Bog u prošlosti, pošto je izgubio svoju vjernu osobu, i loza Adamova i Evina se nastavljala dalje i oni su još dalje imali sinove i kćeri. Kada se Šet rodio, sav fokus odlazi na Šeta. I rodoslovje kada gledamo Adamovo i Šetovo, baš se koncentrira na njega. Kain ima svoje posebno rodoslovlje, ono je nabrojeno kog je on sve dobio, ali narativ ide uz Šetovu lozu. I to je opet sa razlogom. Jer Bog je htio pokazati zbog čega njegova crkva je takva kakva je i kakve plodove će ona kasnije donijeti. Naravno, misli se na Mesiju. On mora doći iz određene loze, određene linije. A ta loza mora biti vjerna Bogu. Ne može biti nevjerna Bogu i da iz nje dođe Mesija. Znamo da Bog nikoga ne prisiljava da dolazi k njemu. Svi moramo svojevoljno doći i odabrati želimo li biti s njim ili ne. Želimo li graditi taj osoban odnos sa njim ili ne. Bog ništa ne radi na prisilu. Prisila je sotoni način. I to smo vidjeli kod Kaina. Kod Kaina se pokazao sotonin karakter. On kada nije dobio što je htio, porječkao se vjerojatno sa bratom oko toga i odmah je posegnuo za silom i ubio je svog brata. Mi dalje čitamo da je Bog upravo te loze određene blagoslivljao i dao im je jasan znak da je to savez između njega i te osobe. Možemo nabrojati nekoliko u liniji. Imamo Henoka, imamo Noa, imamo Šem i poslije toga nam dolazi kasnije Abraham. Ali to je već drugi period. Mi ćemo se ovdje koncentrirati samo na par stihova da vam pokažem na šta točno mislim. I opet otvorimo naše Biblije, otvorimo na Postanak 4. glava i čitat ćemo od 25. do 27. stiha koji kaže ovako. I Adam opet upozna svoju ženu te ona rodi sina i nadjene mu ime Šet, jer mi Bog dade drugog potomka namjesto Abela koga Kain ubi. A i Šetu i njemu se rodi sin, pa mu nadjene ime Enoš. Tada se počelo zazivati ime Gospodnje. Znači, tekst nam objašnjava da loza Šetova je bila vjerna Bogu. I oni jesu radili svoj osoban odnos sa njim. Idemo dalje. Čitamo u 6. glavi 9. stih koji kaže: ovo je rodoslovlje Noino. Noa bijaše čovjek pravedan, besprijekoran u svome naraštaju. S Bogom je Noa hodio. Ima tekst o Henoku koji kaže da je 365 godina živio, imao je te i te djece.
i da ga je Bog uznesao da nije vidio smrt zato što je hodio s Bogom. Zanimljivo je opet kako Bog bira ljude koji su krotki i ponizni i koji mogu, koje Bog može obrađivati, koje može oblikovati, koji se daju, koji su podloženi njegovoj riječi. Slušaju ga, uče od njega i rade ono što im je on rekao. To je ta linija koja ide na niže. Pošto je potop, kažem, bio oko 1600. godine od zemljine povijesti, jer Biblija govori da je zemlja stvorena u 6 doslovnih dana i po rodoslovlju od Adama možemo zaključiti da je zemlja stara otprilike oko 6000 godina. Nakon što je Bog potopio svijet i ostala je samo jedna obitelj koja je bila vjerna Bogu, to je bila Noina obitelj. Biblija kaže da se radilo to točnije od osam duša ili osam života. Kroz njih opet se nastanjuje cijeli svijet. I opet od jedno od tri sinova koje je Noa imao će se nastaviti loza, mesijanska loza. Iz loze iz koje bi trebao doći Krist. I to vidimo po tekstovima da je to iz Šemove loze. To možemo čitati u Postanku 11. glava od 10. do 26. stiha. Ja sada to neću čitati, to je rodoslovlje koje govori o tome koga je Šet sve dobio. Na kraju tog rodoslovlja on je dobio Teraha. Terah je bio Abrahamov otac. I sada dolazimo do drugog perioda, a taj period Božje crkve se zove patrijarsi. Patrijarsi su bili osobe koje su bili izuzetno pobožne, nešto slično kao i predpotopnom dobu, kao što je bio Henok, kao što je bio Noa, kao što je bio Abel i tako dalje. I sa tim osobama Bog je čak u nekoliko navrata i direktno i osobno komunicirao. Već vidimo prvi primjerak kod Abrahama. I možemo otvoriti naše Biblije na Postanak 12. glava i čitamo od 2. do 3. stiha. Velik ću narod od tebe učiniti i blagoslovit ću te i uzveličat ću ime tvoje i sam ćeš biti blagoslov i blagoslovit ću one koje tebe blagoslivljaju, a prokleti onoga koji tebe proklinje. I svi rodovi zemaljski tobom će se blagoslivljati. I tako je Abraham dignuo se i otišao u obećanu zemlju Kanan. Bog je uvijek nagrađuje našu poslušnost, iako to možda ne moramo vidjeti na materijalnim stvarima što su nama osobno drage. Bog daje blagoslove koje možemo koristiti uvijek, ne samo jednom. I to je zapravo jedna od veličina duhovnih blagoslova ili karakternih blagoslova koje Bog ima, koje su namijenjene za nas. Jasno, Biblija govori da preko Abrahama mnogi narodi će biti blagoslivljeni. I tako Abraham dobije svoga sina Izaka. I opet Bog preko njega govori da ta loza, linija će mesijanska nastaviti. O blagoslovu koji je Bog izrekao Izaku možemo čitati u Postanku 25. glava 11. stih. I dogodi se, poslije smrti Abrahamove, da Bog blagoslovi Izaka, sina njegova. Nakon Izaka dolazi nam na scenu Jakov, to je opet Izakov sin. Jakov je jedna zanimljiva figura u našoj priči. Još majka, prije nego što se Jakov i Ezav rodili, Bog je rekao majci da će Jakov, iako je drugi, dobiti blagoslov koji pripada prvorođencu. I onda kao i svi mi ljudi kada dobijemo nekakvo obećanje od Boga, mi čekamo da se to ispuni što prije. Čak je i Abraham bio sklon tome. I onda kada već mislimo da se ne može ispuniti zbog naših ljudskih gledišta, Bog intervenira. Ali zna se desiti da i ljudi sami uzmu stvari u svoje ruke i probaju nešto napraviti. Isto stvar je napravio i Jakov. Jakov je uzeo, prvo je na prevaru, ajmo tako reći, Ezav uzeo za zdjelu leća, tražio ga da mu da prvo rodstvo, a drugo, kada je njegov otac Izak bio na samrti, on je htio blagosloviti Ezava. I poslao ga je lov, i dok je Ezav bio u lovu, Jakov je iskoristio priliku, prerušio se kao Ezav i došao je kod svog oca. I dobio je blagoslov prvorodstva. Ali opet na prevaru, ne onako kako je Bog to naumio. Čitamo o njegovom blagoslovu u 35. glavi Postanka, 11. stih. I reče mu Bog, ja sam Bog svemogući, budi plodan i množi se, narod i zbor naroda od tebe će poteći i kraljevi će iz tvojih izaći bedara. To je nakon događaja
što je Jakov imao na jednoj gori, na Bražuljku, prije nego što se susreo sa svojim bratom Ezavom, gdje se borio, piše u Bibliji, sa anđelom. I taj anđel mu je isčašio bedro pred svitanje i onda mu je rekao da će promijeniti svoje ime, više neće biti Jakov, nego će biti Izrael. Vidite da je Bog već tada kroz ime njegovo namijenio kakav će njegov narod biti. Izrael znači oni koji se hrvaju sa Bogom i pobjeđuju. Ovo sada možda malo smiješno zvuči. Kako se možemo hrvati sa Bogom i još pobijediti Boga? Ali ne odnosi se o doslovnoj borbi. Jakov nije pobjedio Boga u tom fizičkom pogledu. Jakov je pobjedio Boga na način da mu se preda u potpunosti. Jakov je pobjedio svoje griješno ja i došao je do Boga. To je ono, ta borba koju mi imamo. Svako od nas ponaosob ima tu borbu. Borbu sa svojim, između svog tijela i duha. Borba između dobra i zla. Borba između Isusa i Sotone. I zato je Jakov uspio prevladati. Kada je prevladao, Bog mu je dao drugo ime. E sada, već smo prošli onako dosta dio povijesti. Šta sve zajedničko imaju te osobe koje su bile vjerne Bogu? Opet, ne govori nam puno. Samo znamo da su bili poslušni, da su slušali ono što im je Bog rekao. Ali ima jedan tekst koji govori o Abrahamu šta je točno to radio. I ja vas pozivam opet da otvorimo svoje Biblije na tekst iz Postanka 26. glava i čitamo redak 4-5. A tvoje ću potomstvo umnožiti kao zvijezde nebeske i tvojemu ću potomstvu dati sve ove zemlje i potomstvo tvojem blagoslivljaću će se svi narodi zemaljski. Zato što je Abraham slušao moj glas i držao moju naredbu, moje zapovjedi. Sada postavlja se pitanje kakve točno zapovjedi i naredbe je držao Abraham kada nigdje ne piše o nikakvim naredbama i o nikakvim zapovjedima. I to ćemo proći kroz kršćansku eru detaljnije. Ali neka vam ostane to u umu. Znači, Božji narod je držao, slušao Boga, slušao je i držao naredbe i zapovjedi. Svi patrijarsi i svi ljudi koji su bili vjerni pred potopnom dobom imaju istu karakteristiku. Znači, radili su ono što je Bog zapovjedio i naredio. I tako će se protezati i do kraja. Samo ćemo objasniti definicije zapovjedi i uredba i odredba. Naša priča se nastavlja. Poslije Jakova ili Izraela dolazi jedna druga ličnost, jedan drugi patrijarh, a njegovo ime je Josip. I Josip je imao što je prošao u svome životu i bio je usprkos tome vjeran Bogu. A nakon Josipa dolazi možda najpoznatija ličnost u Starom Zavjetu, jedna od najpoznatijih, a to je Mojsije. I Mojsije, sa Mojsijem praktički završavamo ovo poglavlje o patrijarsima. Ono što možemo reći, da Mojsije i Jošua, koji je nasljednik Mojsijev, su radili isto što su radili i patrijarsi prije njih i opet ljudi u predpotomnom dobu. Izraelci su imali jedan poseban zadatak, a taj zadatak je bio, pošto su oni bili izabrani Božji narod, Mojsije ih je vodio, oni su imali zadatak obznaniti na koji način će se spasiti cijeli svijet. I to je bio njihov zadatak. Isto tako u Bibliji kaže da sve zapovjedi i odredbe i uredbe koje su oni morali držati, svaki domorodac ili došljak je isto morao to raditi. I to nalazimo u Izlasku 12. glava 49. stih koji kaže: neka bude isti zakon za domorodca i došljaka koji među vama boravi. A isto tako, Bog je dao naznačiti vrlo jasno i glasno. Ako drže sve, bit će blagosloveni. Ako ne drže, nažalost, morat će doći prokletstvo. I jedan od takvih stvari čitamo u 15. glavi Izlaska 26. stih i kaže: pa reče, budeš li pozorno slušao glas Gospoda, Boga svojega, i činio što je pravo u njegovim očima, te priklanjao uho njegovim zapovjedima i držao sve njegove propise, nikakve bolesti koje sam pustio na Egipćane neću pustiti na te, jer ja sam Gospod koji te iscjeljuje. Znači, Bog jasno daje do znanja da mi
ako želimo, možemo biti s njim i to ćemo imati određene blagoslove. Ali ako ne želimo, on nas neće vezati, ali nas neće moći ni spasiti od onoga što će pasti na nevjerne. Nakon što su došli na goru Sinaj i dobili zapovjedi, Mojsije ih je pročitao još jedan put i sav narod je izjavio svečano i jasno da će vršiti te zapovjedi. To možemo čitati u 24. glavi Izlaska, 3. stih. Onda Mojsije dođe te kaza puku sve riječi gospodnje i sve odredbe. A sav puk odgovori u jedan glas i reče, sve riječi što ih je gospod reče, vršit ćemo. I na taj način su napravili i sklopili savez sa Bogom, da oni kao njegov narod, oni kao koji imaju osoban odnos sa njim, će širiti taj odnos dalje među svoje susjede. I zato ih je Bog stavio na jednu baš vrlo specifičnu geografsku poziciju. Izrael se nalazi na spajanju tri kontinenta, između Afrike, Europe i Azije. I ne samo to, u tadašnjem dobu sve te svi putevi koji su išli iz Afrike, iz Azije i Europe su morali proći kroz Kanan. Tako da svi trgovci koji su prolazili iz jednog na drugi kraj morali su proći kroz Izrael. Osim toga, izraelska zemlja tada je bila vrlo plodna, mjestimično, i imali su i pristup obali, znači imali su jezera i mora, tako da su se mogli baviti sa raznim djelatnostima. Ali Bogu je bilo primarno ovo, da kad ljudi moraju doći do njih kako bi upoznali ih i kako bi oni predstavili Boga. E sad, kao i mi, kao kršćani koji imamo obavezu da pokažemo svoju vjeru drugima, da pokažemo kakav je Bog. Jer kaže u Bibliji da kada mi umremo, Krist se nastanjuje u nas, u nama. I kroz plodove Duha Svetoga mi spoznajemo da li je neko Božji ili nije. Tako je Izrael trebao raditi. Nažalost, oni svoju misiju nisu shvatili najozbiljnije, kao što ćemo vidjeti u sljedećoj fazi Božje crkve, koja je izraelska faza, ili ti prvo su krenuli sa sucima, a kasnije će doći kraljevi na scenu. Ja se nadam da je u ovom videu malo vam jasnije na koji način je Bog funkcionirao u periodima od predpotopnog doba u patrijarsima. Neka vas dobri Bog blagoslovi i pozivam vas da i dalje pratite YouTube kanal Zaboravljena istina i ovu zaboravljenu istinu koju ste danas čuli, da ju primite srcu i da istražite kroz Bibliju još sami. Neka vas dobri Bog blagoslovi u tome.